A sa terena uživo ovoga jutra izvještava naš Nikola Vujošević. Nikola, dobro jutro. U kom se dijelu grada nalaziš i otkrij nam kojim temama ćeš se baviti? Dobro jutro, Marija, i od mene. Počinjemo ovo uključenje sa onom čuvenom pjesmom Hej mostovi na Morači. Čuvena kultna pjesma nastala davne 1996. godine. Dobro opisuje ljepote i važnost ovog dijela Podgorice. Sada u 2022. godini ovdje imamo i šetalište koje krasi svakako naš grad. Uz lijepi morački kamen, lijepu promenadu, naravno tu je rasvjeta, tu su klupe, tu su i nove kante. Sjajan stvarno izgled ovog dijela i vjerujem da će danas naši sugrađani, a i u ostalim danima, posjećivati ovaj kraj. Ono što mogu reći, da nas danas očekuje faktički proljeće, do 15 stepeni bez vjetra. Također, kvalitet vazduha u posljednjih 5 dana u Podgorici je izvrstan. Ušli smo u zelenu zonu za razliku od mnogih gradova regiona. A naravno, tu se moramo zahvaliti sjevernom vjetru koji nam nije dao mira prethodnih dana, ali hvala mu jer danas lijepo i čisto dišemo za razliku od mnogih. Ono s čime ću se ja baviti ovog jutra, priče o plivačkom bazenu zatvorenom, posle pričamo o odbojci i naravno završavamo sa fudbalom. Jednostavno jedna nedelja, prava sportska, za užitak svih nas koji volimo sport, a vjerujem i onih koji ne prate puno da će uživati sa nama. Toliko od ovog uključenja. Marija. Nikola, hvala ti na svim informacijama. Vidimo se mi uskoro.